Hvaljeni su si Marija, dragi gledatelji Laudato televizije. Lijepo vas pozdravljamo i ove srijede i pozivamo da u našemu programu pratite izravan prijenos opće audijencije sa Trga Svetoga Petra u Vatikanu, katehezu Pape Franje i da zajedno primimo njegov apostolski blagoslov. U našemu studiju pozdravljam našeg stručnog suradnika, prevoditelja i komentatora papine kateheze. Danas je to fra Miljenko Hontić. Hvaljeni su si Marija. Uvijek je dobro vas našu. Lijepi pozdrav vama i svima koji nas prate preko Laudato televizije. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Sveti Otac učinio je znak križa. Ovo je službeni početak našega susreta, a sada i biblijski odlomak za današnji dan. Hvalite Gospodina jer njegova ljubav je velika. Lutah u pustinjom, u samoći pustoj, puta ne nalazeći do naseljena grada, gladni su bili, žeđu izmoreni, duša je klonula u njima. Tada zavapiše Gospodinu svoje tjeskobi i on ih istrže iz svih nevolja. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Psalam 107. Papa je odabrao za uvod u današnju katehezu, a mi ćemo se samo prisjetiti da je prošle srijede Papa održao jednu u nizu kateheza o Duhu Svetom, konkretno Duh Gospodnji na meni je, govoreći o Duhu Svetom u Isusovom krštenju. Među ostalim, Papa je povezao kako je Duh Sveti prisutan u tom javnom činu, Isusovom krštenju, kako se preko toga pomazanja Duh Sveti prelijeva na crkvu, ali je i podsjetio koliko mi znamo biti grešnici i zamagliti taj prekrasan Kristov miris koji nam dolazi po Duhu Svetom. Među ostalim, Papa je rekao, nažalost, kršćani kadikad ne šire Kristov miris, nego loš miris vlastitoga grijeha. Ne zaboravimo nikad, grijeh nas udaljava od Isusa, grijeh nas pretvara u hrđavo ulje, a đavao, ne zaboravimo to, obično ulazi kroz džepove, pazite na to. Današnji svetac, Sveti Augustin, uvelike nam može biti učitelj što se događa s čovjekom kada je u grijehu, ali i što kada Boga pronađe. Pa evo samo kratki osvrt na Svetoga Augustina. Evo svima koji ga slavite kao zaštitnika, iskrena čestitka. Fra Miljenko, što stvarno možemo naučiti od ovog biskupa, crkvenog naučitelja, a nekoć zapravo tražitelja istine samo na nekim krivim putevima? Kad govorimo o svetom Augustinu, možemo se najbolje osloniti na njegove ispovijesti gdje je zapravo opisao tijek toga svoga burnog života od jednog poganina, grešnika, lutaoca koji je tražio sreću, smisao na raznim stranama, no nije pronašao ono što je moglo umiriti i zadovoljiti njegovo srce. Dok evo, kako nam je poznato, milošću Božjom i po molitvama i suzama svoje majke Monike, bio je taknut Duhom Božjim i evo preko svetog Ambrozija upoznao je radosnu vijest i to ga je onda razoružalo, tako možemo reći, predao se onda tome Božjem duhu i ušao u dubine Božje mudrosti. I tu je našao, kako on sam kaže, mir. Nemirno je srce naše dok se ne smiri u tebi, Gospodine. Evo, to su te njegove riječi. I vidimo koliko se onda dao kad je bio zahvaćen Duhom Božjim, posve se predao njemu, da je u to vrijeme on bio jedan od najvećih filozofa i teologa crkvenog zapada i ostavio nam je brojna svoja djela koja i danas nam služe kao inspiracija za lakše i bolje življenje evanđelja radosne vijesti. Čini mi se nekako da su Bogu najdraži oni s kojima najviše treba raditi, odnosno koji su najudaljeniji, toliko bude uporan, ali pusti čovjeka da u slobodnoj volji dođe do dna, da ono što se kaže razbije glavu o zid, da bi ga onda ponovno našao. Da, to nam je važno uvijek znati da čovjek poštuje našu slobodu. Bog poštuje slobodnu volju, da. Bog daje milosti, dakle te trenutke i načine da ga možemo upoznati, ali ne čini nikad pritisak na nas da bi nas privlačio sebi na silu, nego nas ostavlja u slobodi. Evo, to je
zakon ljubavi. Ljubav ne prisiljava, ne tjera nikoga, nego ga ostavlja slobodnog. I evo, to je zapravo bilo u životu svetog Augustina, da je on tražio ljubav. I tek tada, kad je našao evanđelje, shvatio je što je to prava ljubav i gdje se ta ljubav nalazi. Da je samo u Bogu, izvor ljubavi je u Bogu. I samo tu se možemo onda napajati, hraniti svoju dušu, a onda i sami postati plodni, da tu ljubav možemo i drugima dijeliti. Moramo primijetiti da je ta ljubav itekako okupana majčinim suzama. Evo, jučer poslije podne Papa Franjo pohodio je crkvu Svetog Augustina u Rimu i otišao je u kapelicu koja se nalazi u toj crkvi, a u njoj su zemni ostaci Svete Monike, majke Svetog Augustina. Na taj način Sveti Otac počastio je suze svih mama, moliteljica, koje godinama mole za obraćenje, za nalazak pravoga puta. Zapravo, Bog nikada ne zaboravlja majčine suze, koliko god to možda izgleda dugo, 20-30 godina, nikad kraja. U stvari, Bog itekako to može okrenuti i nagraditi. Da, mi ljudi bi mogli reći kakav je život bio Svete Monike, bio je sav eto u suzama, u traženju, molitvi, i mogli bi reći neki bi 100 puta odustali. Međutim, evo, Sveta Monika nije odustala jer je znala, evo, to je ta naša vjera. Kad znademo da Bog nije indiferentan na naše molitve i Bog nas uvijek ljubi, i onda kada odgađa uslišanje naših molitava, evo, to je njoj bila snaga da je ustrajala. I ono što smo malo prije rekli, ta njezina ljubav prema Bogu, prema sinu, pa i prema svome suprugu, koji isto tako bio svakakav, urodila je čudesnim plodovima, obraćenjem. I evo, ne samo da se obratio Sveti Augustin, nego je postao svećenik, biskup i crkveni naučitelj. A sada poslušajmo današnju papinu katehezu. Draga braćo i sestre, dobar vam dan. Danas želim skrenuti svoju katehezu i želim se zaustaviti s vama, misleći na osobe koje i u ovom trenutku prolaze mora i pustinje da bi došli u zemlju gdje bi mogli živjeti u miru i sigurnosti. More i pustinja. Ove dvije riječi često se vraćaju u mnogim svjedočanstvima koje primamo od migranata i osoba koje su u potrebi. To more možemo zamisliti sve moguće vode, dakle od oceana, jezera, rijeka, raznih voda, a koji su evo ljudi na neki način primorani prijeći da bi evo došli do svog cilja. A opet s druge strane, pustinja, to nije samo pjesak i one nakupine pjeska ili opet kamenito tlo, pusto, nego to su svi mogući prostori, pustinje, džungli, stepa, koje evo migranti dan danas moraju prijeći. Evo, današnji migranti još uvijek evo moraju prolaziti sve te poteškoće da bi došli do veće sigurnosti i pravoga mira. Evo, doista se moramo nad ovom situacijom, nad ovom dramom, kako bi ja to rekao, zaustaviti. Trebali bi bolje poznavati te njihove rute, njihove probleme, koje nisu tako često pod reflektorima današnjih medija. Puno puta sam već pričao o Mediteranu i kako je to Mediteransko more često postalo problematično za te naše migrante, ali uvijek sam rekao, to je naše more. La tragedia
I tragedija je da mnogi migranti koji su evo završili u tome Mediteranskom moru mogli su biti spašeni. Nažalost, postoje u svijetu ljudi koji rade na tome da odbijaju migrante. Odbijaju migrante. I to čine svjesno. I to je jedan teški grijeh ako se to svjesno čini. Nemojmo zaboraviti ono što kaže Biblija. Nemoj uništavati i tlačiti došljaka. Pridošlica i udovica su siromasi koje Bog brani i koje uslišava. Dakle, i mnoge pustinje su postale također groblja migranata. Koji puta u pustinji su ih odvezli namjerno oni koji ih nisu htjeli primati i tamo ih ostavili. Mnogi su umrli od gladi, od žeđe. U ovoj epohi satelita, dronova, imamo ljude i žene, djecu, koje nitko ne smije vidjeti, skrivaju ih. Samo Bog vidi i uslišava njihov vapaj. A evo, to je ta okrutnost ljudskog srca u današnje moderno vrijeme. U stvari, more i pustinja su biblijski prostori puni simbolizma. O njima slušamo u povijesti spasenja, kada je izabrani narod izlazio iz egipatskog ropstva. I tamo smo čuli kroz koje poteškoće taj narod prolazio prema obećanoj zemlji. To su mjesta trpljenja, ali isto tako milosno mjesto da se iziđe iz ropstva, iz potlačenosti. To su mjesta koja nam služe kako bi izašli iz ropstva u slobodu. Jedan psalam govori, kaže, na moru je tvoj život i tvoje staze idu po velikim vodama. Jer Božja ljubav je za uvijek. Ove riječi, svete riječi, govore nam da prateći svoj narod na tom putu prema slobodi, Bog s njima prelazi sve zapreke. Bog je uvijek sa onima koji su potlačeni. Bog je s migrantima. Bog s njima podnosi poteškoće, s njima plače. Bilo bi nam dobro da i mi budemo s našim migrantima na našim morima, na njihovim putovima, da ih ne odbacujemo. Braćo i sestre, u jednoj stvari možemo svi biti složni. U kojim morima, u kojim pustinjama migranti ne bi trebali biti ostavljeni. Ali ne da stvaramo nove zakone, ne da se organiziramo vojnom snagom, da ih kako bi ih odbili, kako bi ih negdje drugdje usmjerili, nego da bi im omogućili jedan službeni, redoviti put koji bi im omogućio da mogu u miru i sigurnosti doći do svoga cilja.
I to je evo, potreba da se na razini čitavog svijeta o tome razgovara i da se uspostavi jedna organizacija koja će voditi brigu o svim tim ljudima. Da se iskorijene oni trgovci, robljem, migrantima koji, evo, nažalost, i danas postoje. Draga braćo i sestre, mislite na tolike tragedije migranata, koliko su poginuli u Mediteranskom moru. Sjetite se Luka Perguzi u Italiji, koliko ih je tamo se potopilo. Želim završiti riječima da među nama ipak ima puno dobrih Samaritanaca koji se brinu za migrante na svih pet kontinenta. To su hrabri ljudi, to su svjetlo lice naše ljudskosti i ne dozvoljavaju da budu zaraženi kulturom indiferentnosti. Jer naša indiferentnost je plod mentaliteta koja odbacuje ono što mu nije u interesu. Imamo, hvala Bogu, još uvijek ljudi koji stoje u prvom redu, koji imaju osjećaj za te potrebne ljude. Možda mi ne možemo biti u prvom redu, ali ne možemo se isključiti od tog zalaganja. I prije svega, neka nam na prvom mjestu bude molitva na tu nakanu. Vi molite za migrante. Zato da mogu sigurno doći na svoj cilj. Nemojte ih potjerati iz svojih krajeva. Draga braćo i sestre, ujedinimo srca i snage kako bi mora i pustinje da ne budu groblja, nego prostori gdje će Bog moći otvoriti putove slobode i bratstva. Papa Franjo završio je današnju katehezu. Čini se po temi o kojoj je govorio, poštovani gledatelji, da je malo izišao iz onog niza kateheza o Duhu Svetom, o crkvi. Međutim, itekako je ovo povezano i s Duhom Svetim, jer samo on može otvoriti ljudska srca da budu gostoljubiva i da budu hrabra. Fremiljenko, hvala vam za prijevod. Sada valja ovu temu i aktualizirati. Inače, samo podsjetnik, posljednje nedjelje u rujnu u Katoličkoj crkvi obilježava se Svjetski dan izbjeglica i migranata. Tako je to od 1914. godine. Dakle, 110 godina imamo takav dan, a Papa Franjo je kao temu za ovogodišnji Svjetski dan izbjeglica i migranata odredio Bog hoda sa svojim narodom. Idemo mi od početka kateheze, odnosno od mora i pustinje. Ima li uopće ova tema danas veze sa Duhom Svetim? Naime, crkva nas uči, iskustvo nas uči da samo Duh Sveti može otvarati ljudska srca, ili pak, ako ga čovjek odbije, srca ostaju zatvorena? Ma naravno da ima. Cijeli Stari Zavjet govori nam o simbolici pustinje. Imamo u knjizi Hošeje prekrasne tekstove gdje on govori, uspoređuje zapravo svoj narod i sebe kao zaručnicu i zarušnika. I kaže, kad god se zarušnica iznevjerila svome zarušniku, on ju nije ostavljao, nego kaže na jednom mjestu, pozvat ću te u pustinju da bih mogao progovoriti tvome srcu. Evo, dakle, koji put je potrebno da i mi uđemo u taj jedan prostor tišine, osamljenosti, sabranosti, da bi mogli čuti Božji glas.
I jedino tako kad čujemo onda Boži glas, tu Božju ljubav, onda se naše srce otvara. Onda više nije zatvoreno. Inače, ako živimo, pogotovo danas u ovom svijetu aktivizma, brzine, buke, rastresenosti, naravno onda da možda ni ne stignemo se sjetiti i misliti na problem migranata koji je tako aktualan u cijelome svijetu. I onda postajemo onako, pa to je samo neka vijest koja se pojavi od vremena do vremena u medijima i to nas ne zanima. Mi imamo kao neke druge važnije probleme. Međutim, nitko se evo ne zaustavi da se upita kako je tim ljudima koji evo umiru na tom putu od gladi i žeđi ili budu, potope se u moru. Mnogi kažu tuđa bol nas se u stvari ne teče, dosta nam je ova naša. Jesmo li izgubili taj osjećaj empatičnosti, sućuti pa i milosrđa? Pa je današnji čovjek, moram primijetiti, makar je to uvijek jedna napast kod nas ljudi, da smo usredotočeni na sebe. A posebno današnji mentalitet, svi mediji, sve propagande stavljaju u centar čovjeka i upravo tu tendenciju moraš se brinuti za sebe, misliti za sebe i onda naravno postajemo pomalo, pod navodnicima, bezdušni za druge jer gledamo samo sebe. Drugi nam trebaju samo kad nam to koristi. Evo zato kažem, evanđelje, Božja riječ uvijek nas poziva u središte ono što je zdrav život, a ne ovo je sve, ja bih rekao, malo degeneracija pravog ljudskog života i ljudskosti. Papa Franjo je u današnjoj katehezi tako slikovito opisao i bol, i neizvjesnost, i tugu, i strahove koje imaju migranti. Konkretno, evo, ušao je u tolike situacije, čak je išao toliko daleko da je more i pustinju nazvao grobljima. Mi uživamo ljeti kupajući se u našem prekrasnom moru, a zapravo Mediteransko more, kaže papa, za mnoge je postalo groblje. Ta potresna slika nije pretjerana. Pa nije, jer zaista, evo i mi koji smo možda usput pratili vijesti, sjećamo se, toliko puta smo čuli kolike su lađe završile, potopile se u moru i koliki su migranti u olujama izgubili život, evo, jer nisu imali siguran put do svoga cilja. Tako da možemo reći, papin glas je proročki glas u današnjem svijetu, koji evo rijetko tko shvaća onako ozbiljno, ali proroci su uvijek imali takvu sudbinu. Ali evo, drago mi je da on od toga ne odustaje, nego stalno evo govori, vapi i Bogu i nama ljudima da ne ostanemo indiferentni, nego evo kuca na našu savjest da se zamislimo što možemo evo učiniti na tom planu. U ovom kontekstu vrijedi podsjetiti da postoji Isusovačka služba za izbjeglice o više desetljeća iskustva rada na našemu prostoru, a papa Franjo je zapravo Isusovac. Međutim, on je i Franjo, odnosno ima ta franjevačka duša za one koji su odbačeni. Ali Framiljenko, evo, iz iskustva mnogih naših gledatelja pa i njihovih razmišljanja moramo riješiti jednu temu, temu straha. Dolaze nam migranti. Tko su? Tko zna? Odakle su, kakvi su i tako dalje. I kada se susrećemo sa nepoznatima, prva naša reakcija je odbijanje, sumnja, strepnja. Pa onda još tome dodamo i vijesti iz Crne kronike i automatski nas preuzme strah. Zašto je to tako? Pa ja bih rekao, upravo taj naš indiferentizam nas zatvara prema upoznavanju drugog i drugačijeg. Kad smo usredotočeni samo na sebe, onda tog drugog, drugačijeg, iz druge kulture, iz drugog kontinenta, doživljavamo kao nekoga ko sad tu dolazi nepozvan i on nam praktički onda smeta. Ono prvo što nam dođe na pamet, evo, ostaćemo bez posla. Uzet će naše radno mjesto i tako dalje. To je taj sebični osjećaj kod nas ljudi zapada. Međutim, mislim da ono gdje smo možda zakazali je upravo taj kršćanski stav prepoznati u svakom čovjeku svoga brata. I upravo taj stav me onda potiče da se ja tom čovjeku približim,
da se potrudim tog čovjeka upoznati, da pitam zbog čega je on došao i na taj način bi možda otklonio mnoge strahove, mnoge predrasude. Jer najgore kada nešto ne poznajemo, onda se tu rađaju, množe razne predrasude. I kad imam predrasude, onda evo, to vodi na krivi put. I zapravo na krivi put vodi onaj osjećaj, kako rekao ste, sebičnosti. To je moje, ja tako imam je, na to da, pravo, da. A zapravo kada umremo, potpuno praznih ruku ćemo krenuti tako na to je, putovanje. Da, i kažem, jedna ta temeljna svijest, svi smo mi ljudi Božja djeca, svi smo braća i sestre. I upravo zbog toga, kažem, nitko ne može biti za mene neinteresantan ili bezvrijedan, nego svaki čovjek neizmjerno dragocjen, svaka osoba, ljudsko biće dragocjeno i u tom smislu, posebno evo to što ste spomenuli, Franjo je useo i to ime Svetoga Franje, jer je bio posebno pažljiv na te malene. A i Evanđelje i sva čitava Božja riječ govori da je Bog posebno pažljiv prema malenima. Zato i Papa spominje udovice, pridošlice i tako dalje. No, bilo je vremena kada Sveti Franjo nije bio tako pažljiv prema gubavcima, prema braći, kada jasno, je živio jedan potpuno evo, drugačiji život. Kada je živio, možemo reći, mentalitet ovog svijeta, gdje mu je to bilo na neki način potpuno strano i odbojno i gdje je doživljavao isto tu ugrozu, neku strah. Međutim, evo, sve do tada dok ga nije takla Božja milost i onda je otkrio, pa to je moj brat, evo i zapravo tu je pronašao Gospodina. Jer on je postao malen, jedan od nas došao nama, bjednicima, da nas ozdravi i da nas spasi. Evo i to onda, to je Franjo shvatio i on je želio služiti Gospodinu upravo u tim malenima, ugroženima. Što kao svećenik i redovnik savjetujete, Framiljenko, kako liječiti tu sebičnost, kako liječiti to zatvoreno srce i u krajnjem slučaju strah od drugačijih i sumnje koje imamo prema njima? Ja uvijek kažem, onaj koji nas može ozdraviti je samo Bog. I zajedništvo s Bogom, prijateljevanje s Bogom, slušanje Božjeg glasa, otvorit će moje srce da ne bude sebično. Samo u susretu s Bogom shvatit ću koliko sam ja ljubljen, koliko evo, Bog ljubi onda i onog moga brata i sestru pored mene. Ako su oni Bogu toliko važni, dragocjeni, tko sam ja da ne bi meni bili isto toliko važni. Ako je Bog za njih umro i mi smo dužni živote dati za braću svoju. Ovo što je Papa danas u katehezi uzeo kao temu zapravo pokazuje odjek današnjega vremena. Sveti Otac je rekao da je indiferentnost, kojoj smo svjedoci u ovom pitanju, plod mentaliteta koji odbacuje sve ono što nam nije u interesu. Ako nemamo korist od osobe, od neke tako situacije, jednostavno ne ulažemo tu niti svoje osjećaje, a niti svoje vrijeme. To je taj mentalitet zapada. Ako mi što ne koristi, to bacam. Evo to je i kaže Papa rekao današnje društvo odbacivanja. Međutim, evo, kršćanin ne može tako postupati, pogotovo kad se radi o ljudima. Ne možemo nijednog čovjeka odbaciti, pa i onog bolesnog i onog starog i onog koji po našim kriterijima ne privređuje, ne doprinosi za boljitak ovog društva. Svi su oni uvijek pred Bogom neizmjerno dragocjeni, takvi bi trebali biti nama kršćanima. Psalom nas je podsjetio na to kako Bog prati svoj narod. On je i u pustinji, i na moru, i u svim tjeskobama naroda i pojedinaca. Međutim, evo, budimo konkretni. Bog kaže pomoći će u redu, ali to ne znači da će on niti poslati neki mail, niti neki paket iznenadne pomoći, nego u stvari otvoriti srce drugog čovjeka. Tu dolazimo do pojma Samaritanac kojega je Papa više puta spomenuo u današnjoj katehezi. Kako mi možemo biti taj Božji odgovor čovjeku u potrebi? Taj Samaritanac koji, unatoč možda strahovima i sumnjama, ipak može donijeti Božju ljubav i na more ovog svijeta i u pustinje ovog svijeta. Da, netko će reći, mi obični ljudi ne možemo tu puno ništa učiniti na planu migranata, situacije u svijetu. Mi smo pre sitni u
u tom svijetu moćnika ili politike, mi mali ljudi, onda tu ostanemo onako malo, kako bi rekao, frustrirani. Htjeli bi nešto, ja vjerujem da, što je i Papa naglasio, mnoštvo kršćana je osjetljivo i želi se uključiti, međutim ne znamo kako, na koji način. Evo jedan primjer, vi ste spomenuli, postoji ta organizacija koju vode Isusovci, koja brine o izbjeglicama. Služba za izbjeglice i migrante. Ali ja bih rekao, sve počinje u obitelji. Evo, od obitelji treba učiti mlade, imati taj osjećaj za drugoga, ne odbacivati nikoga, nego znati, naučiti, prepoznati u svakom čovjeku brata i sestru i onda odgovorno se ponašati prema onome što imam. Biti svjesni da to što imamo često je nezasluženi dar, i naše zdravlje, i naše sposobnosti, i materijalna dobra, posredno, neposredno, sve to Boži dar, i zbog toga evo, znati to podijeliti s drugima. I već to, evo, imamo mi mogućnosti u Hrvatskoj razne razine Caritasa, nacionalni, nadbiskupijski, župski i tako dalje, internacionalni, svugdje se možemo uključiti. Evo i Caritasi su dosta tu danas prisutni. Važno je ne ostati indiferentan. Evo to, mislim da je poruka mnogim roditeljima da djecu od malih nogu uče da nikad ne budu indiferentni prema nikome, nego da ih uče imati taj osjećaj pažnje prema svakom čovjeku, a posebno prema potrebitom. Evo, takvi su sada najviše, evo, tu vidimo prisutnost migranata u našim gradovima. U Hrvatskoj to do sada kod nas nije bilo toliko. Ja sam se s tim susretao prije kad sam bio u Italiji, u Rimu. I vidio sam da nekako ih dočekujemo nespremnima. I kažem, brzo se dispenziramo kao ja tu ne mogu ništa, to je problem koji treba rješavati neko drugi. Međutim, kažem, već moj stav, ako je od obitelji postaje drugačiji, onda će to uroditi plodom i na svim drugim razinama. Zapravo, rijetko postavljamo ono pitanje, a što da sam ja na tom mjestu? Tako, a što da se tako, to meni dogodi? To se nikome ne postavlja, da. To pitanje bi nas moglo vratiti na one Božje postavke, pa bismo mogli biti upravo onda tako. Samaritanci. Pa evo, ja kažem, mi koji smo išli na studij jezika, recimo, ili na službu u neku drugu zemlju, osjetili smo malo to, ti nisi tu kod kuće, ti si tu stranac. Bez obzira kako ti i dobro skladao jezik i dobro se uključio, ti si uvijek stranac. I već taj osjećaj, evo, daje čovjeku razmišljati, pa i ovaj pored mene, i evo ovaj sad koji dolazi u našu zemlju, naše gradove, i on je stranac i njemu je potrebna pomoć. Evo, i on je, ja bi mogao biti takav i meni moglo biti isto tako kao i njemu. Da, to je ono gdje se čovjek doista treba uvijek iznova vraćati na to bitno. A kao što smo rekli, to bitno može se samo naučiti u susretu s Bogom, u tom ozračju smirenosti, tišine. Evo, to je ta simbolika pustinje, malo se uvijek povuči, zato su nam potrebni ta povlačenja kroz godinu, da ne trčimo samo cijelu godinu, nego da imamo te trenutke gdje se možemo, pod navodnicima, resetirati, obnoviti i onda obogatiti tom Božjom ljubavlju, milosrđem, solidarnošću, evo, i brigom za druge. Papa Franjo je spomenuo da su i more i pustinja biblijski prostori i onima koji se nađu u takvim životnim tjeskobama, Bog providi rješenje. Možda zadnji čas, možda u osobi, možda u nekoj kampanji, ne ostavlja ih. Međutim, kad prolazimo takve tjeskobe uznemirenog mora ili suhe pustinje, čovjek se pita, Bože, gdje si ti? Znači, i migranti imaju svoju povijest, duhovne, velike tjeskobe i strašne neizvjesnosti. Kolika je to prilika možda njima još više da se približe Bogu, moleći da otvori srca za gostoljubivost i za pomoć ondje gdje će doći?
Da, Papa je spomenuo da je Bog uvijek sa tim migrantima i on s njima gladuje, žeđa, plače, vapi. I to je istina. Međutim, ja si postavljam pitanje kako ti ljudi koji možda nisu kršćani, nisu poznali tog pravoga Boga, kada dođu u kršćansku zemlju, u katoličku kao što je naša, i onda naiđu na taj jedan zid, na tu jednu hladnoću, na to jedno odbijanje radi nekih predrasuda i tako dalje, kako će oni onda doživjeti da je Bog s njima? Evo, upravo tu je odgovornost nas, kršćana, katolika, da odražavamo pravo lice Boga, ljubavi, sučuti, da taj Bog brine o nama, da se zauzima za svakog čovjeka, da je umro za nas ljude. Evo, to bi trebali mi danas svjedočiti tim migrantima. I zato mislim da bi se tu i crkva trebala više angažirati i službeno nekako institucionalno organizirati da malo više posveti brige tim migrantima. Evo. I ne samo migrantima, već i siromašnima i svima. Crkva to čini, no uvijek bude onih dobronamjernih koji kažu je li mogla učiniti više. Da, to da. Se ne može naime izmjeriti kada. Jasno, je dovoljno. Da. Imamo ovaj trenutak ali i ove mogućnosti. Kad govorim crkva, mislim na sve nas. Da, da, da. Od sebe polazim. Onda može jedna digresija, evo, s obzirom da ste provincijal Franjevaca konventualaca sa sjedištem na Svetom Duhu, najnovije da se obnavlja pučka kuhinja kako bi mogli opet biti na raspolaganju korisnicima. Tako je, evo, i ne samo to, dakle, svaki dan prihvaćamo tamo po 400 i više osoba. I evo, baš danas kreće jedan autobus korisnika pučke kuhinje, dakle, tih siromašnih koji si ne mogu omogućiti ni misliti o nekom godišnjem na moru. Evo, pun autobus, njih 40-50, danas su krenuli za Cresu, naš samostan na Cresu, gdje će provesti cijeli tjedan i gdje ćemo s njima imati jedan duhovni program, a opet i malo pružiti im, evo, taj relaks i da dožive iskustvo kao što drugi to sebi sami mogu priuštiti, da im mi pomognemo da i oni to dožive. Evo, to su ti mali znakovi pažnje prema tom zadnjem malenom čovjeku. Evo, da mu se pomogne, da mu se vrati dostojanstvo. I evo, mi već to radimo niz godina i imao sam lijepih iskustava i ove godine ću ih posjetiti, gdje su rekli: nisam nikad sanjao u životu da ću ja doći na more, da ću moći biti na godišnjem. Evo tako. Na godišnjem i od bijede i od tjeskobe. Evo, uzmimo sad tu konkretnu situaciju. Ne moramo ići u druge zemlje, imamo naše ljude. Da. Dakle, beskućnike, ljude čiji zapravo identiteti ne znate. Da. Jer na Sveti Duh dolaze bez ikakve potvrde. Tako. Dajete hranu svakome tko je gladan. Točka. I sada imate ljude koje ne poznajete. I radite taj iskorak da ih ujedinjujete i vodite u svoj samostan, nekako u sigurnost svoje bratske zajednice. Mm. Koji je to rizik vama? Kako se otvarate takvim ljudima? A mogli ste možda profitirati pa iznajmiti samostanske prostore za turiste, kako možda neki rade? Da. Pa sigurno mnogi nas upozoravaju. Jeste vi svjesni kakvi su to ljudi, da bi vam mogli napraviti probleme, da ste odgovorni onda za njih, da se može dogoditi ovo ili ono. Sigurno svjesni smo svega toga, ali opet, kao što smo rekli, ne smije nas to kočiti. Nešto moramo učiniti, moramo i riskirati. Evo, to je, Papa je često prije znao ponavljati, usuditi se riskirati, ne bojati se riskirati je važno za naše kršćane danas. To je ta borba protiv indiferentizma. Često taj strah od nesigurnosti nas blokira. A zapravo, ako smo s Gospodinom, on nam daje hrabrosti da, evo, postanemo ti, što smo prije govorili, dobri Samaritanci, da se ne bojimo zaustaviti, priči tome potrebnome, pomoći mu i učiniti, evo, dijelo ljubavi, milosrđa, koliko smo to, evo, što možemo, to mi činimo. I da onda sljedeći korak, kada recimo vi povedete svoje beskućnike na ljetovanje, to je ipak tjedan dana zajedničkog vremena, koliko taj čin milosrđa može otvoriti ljude, pa i dovesti do Boga. Mnogi su možda prije 30 godina napustili život s Bogom i sada preko te gladi fizičke, ali i vaše milosrdne ljubavi ponovno otkrivaju Božje lice. Upravo to, jer među njima, baš sam imao to prilike,
primijetiti, zanimljivo je, imate ljudi koji su još ostali u vjeri, koji su kršćani, katolici, ali imate oni koji nemaju veze ni s crkvom, ni s vjerom, ni s ničim. I onda, recimo, kad organiziramo te trenutke duhovne obnove, recimo molitva krunice na večer pred kipom bezgrešne, onda dođu svi. I onda oni koji ne znaju moliti najprije slušaju. Ali onda se uključe i kažu kako je to bilo lijepo, kako je to bilo nešto milosno. Dakle, ti ljudi koji nikad nisu imali tu priliku da im neko, da ih neko uputi na molitvu, na Gospodina. Pa evo zato kažem, to su ti mali znakovi koje, evo, mi to možemo, hvala Bogu, učiniti, pa činimo to. Nakon tih susreta, evo, ljudi se između sebe bolje povežu i ostane to nešto onda dobro među njima, da ne prepuste se toj sudbini, kako oni znadu reći, imam ja, nesretan sam, nemam ništa, nego vide ipak Bog je tu, s Božjom pomoću mogu se i sam bolje organizirati, živjeti dostojanstvenije, mogu i sam pomoći. Evo, imamo tih primjera nakon tih vikenda, ne vikenda, nego tjedana na Cresu, da se onda između njih ljudi javljaju, evo, ja želim biti volonter, ja želim nekako pomoći drugima koji su možda potrebni od mene. Kako se lanac dobrote zapravo širi. Evo, da, da, to je to. U ovome trenutku Papa pozdravlja Poljake i ponovno ističe koliko je njihova samaritanska pomoć, pogotovo prema izbjeglicama koji dolaze iz Ukrajine. Inače, imali smo ovih dana jednu situaciju, konkretno u nedjelju. Papa se i u Angelusu obratio baš na ovu temu, izražavajući veliku zabrinutost na odluku Ukrajinskog parlamenta o zabrani pravoslavne crkve povezane s Moskovskim patrijarhatom. Među ostalim, Papa je rekao, i dalje sa žalošću pratim borbe u Ukrajini Ruskoj federaciji i razmišljajući o nedavno usvojenim zakonskim odredbama u Ukrajini, bojim se za slobodu onih koji mole, jer tko istinski moli, uvijek moli za sve. Ne čini se zlo zato što se moli. Ako netko počini zlo svom narodu, bit će kriv zato, ali nije mogao počiniti zlo zato što je molio. Neka stoga oni koji žele moliti, mole u crkvi koju smatraju svojom. I zaključio je Papa, neka ne bude izravno ili neizravno ukinuta nijedna kršćanska crkva, crkve se ne diraju. Spominjem ovo sada kada se Papa obraća Poljacima, jer Poljaci od prvoga dana zapravo ruske invazije na Ukrajinu pomažu i oni su na prvoj crti prihvaćanja izbjeglica i zahvaljujući njihovom modelu prihvaćanja, mnogi su si već osigurali život, djeca krenula u vrtiće, u školu, jednostavno ona životna sigurnost koja je bila u Ukrajini sada se prebacila na Poljsku. Pa evo, Papa svaki put kada se obraća Poljaci ističe koliko je to važno imati takve organizacije koje će pomagati. Jeste li vi bili u Ukrajini, Framiljenko? Ne, samo sam bio u Poljskoj. Ali imate braću konventualce? Imamo, u Ukrajini? Imamo, da. I većina su to braće iz Poljske i tamo. I u Ukrajini, i Bjelorusiji, i u Rusiji čak. Naš red je jako rasprostranjen u Poljskoj. I kad je bilo ono 90. godina, padanje tog Berlinskog zida, tada su, evo, braća iz Poljske pohrlila u te zemlje da evangeliziraju i hvala Bogu, evo, zaživjele su te zajednice i upravo i tamo i u Ukrajini imamo naše Franjevce koji prihvaćaju i brinu za stradale i koji su ostali bez svojih kuća i što god je potrebno. Uostalom, to su zvanja koja su proizišla iz mučeničke krvi poljskog naroda i vaših Franjevaca, Maksimilijan Kolbe, primjerice. Da, sigurno je to. Sveti Maksimilijan Kolbe, on ne samo da je obnovio naš red u Poljskoj, nego možemo reći u cijelome svijetu. I evo, do dana današnjeg uvijek svijetli taj njegov primjer. Upravo te njegove, ja kažem, njegovog mota, samo ljubav stvara. I on je to svojim životom posvjedočio kad je dao svoj život za život svoga bližnjega, jednog oca obitelji. No, mogao je on reći, pa mene se to ne tiče, jel? Tako, dakle, je. Opet se vraćamo ovom našem danas dominantnom mentalitetu, evo, tuđa upravo, bol me se ne tiče. Upravo to. I zato on primjer je, evo, i za ovo današnje vrijeme, da ne smijemo ostati indiferentni, nego doista uvijek sebe staviti pred lice Božje i pitati se, ono, pitanje Svetoga Franje, Gospodine, što želiš da učinim sada? Evo, sada u ovom trenutku, što želiš od mene?
i zato biti osjetljiv na te izazove života i uvijek se hrabro tu staviti Bogu na raspolaganje. Koliko znamo, recimo, prema strancima, prema migrantima biti suci? Recimo, čujemo, dolaze ljudi u fantastičnoj dobi za stvaranje, mladići koji će možda dovesti svoje djevojke. Što se nisu borili za opstanak u svojoj zemlji? To je jedan od najčešćih komentara koji čujemo. Kako tu reagirati, odnosno vratiti se na onaj samaritanski put? Ja bih rekao, ono što je važno, čuvati se površnosti, jer obično mi te ljude, ja sam znao čuti, vidi, dolaze u velikim dobrim autima, dobro su situirani i tako dalje. I onda, kažem, druga stvar, što smo već to govorili, ne biti površan, i druga, ne suditi. Ne... Trenutak samo molim. Evo, Papa je još na kraju pozvao ponovno na molitvu za mir i to za sve zemlje u kojima je rat. Spomenuo je Palestinu, Izrael, Ukrajinu, Mijanmar također. I na kraju je posebno se obratio mladima i poziva na nasljedovanje svetog Augustina kojega danas slavimo. I sada će udjeliti svoj blagoslov. Da. Pozvao nas je na primjer svetoga Augustina da čeznemo za Božju mudrošću. Onom pravom istinskom. Sada molimo zajedno. Oče. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Domino cobiscum. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoć je našo imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Bio je ovo apostolski blagoslov kojim je zaokružen dio opće audijencije na Trgu Svetoga Petra, poštovani gledatelji. Uslijedit će još pojedinačni susreti Pape Franje, kako sa biskupima, nadbiskupima, tako i s pojedincima koji su odabrani za ovaj današnji susret. A mi ćemo još kratko aktualizirati i papinu katehezu, ali i evo situaciju u kojoj se nalazimo. Papa nas je opet vratio svetom Augustinu, koji je tražitelj one prave istinske mudrosti i pravoga Boga koji otvara srce za bližnjega svoga, recimo to tako, bez straha, bez ugroze. Sveti Augustin, Sveti Franjo i sam Gospodin Isus. Gostoljubivost je zapravo u Bibliji bila silno vrednovana osobina i pojedinca i obitelji. Od Starog Zavjeta, je li tako? Tako, jer gostoljubivost zapravo odražava čistoću srca. Ako znadem otvoriti svoje srce prema drugome znači da nemam nikakvih predrasuda, nikakvih svojih egoističnih interesa, nego moje srce ispunjeno tom Božjom ljubavlju. I upravo zbog toga postajem sposoban biti gostoljubiv, prihvaćati druge. Ako smo na Božjem putu, ako govorimo Božju istinu, nećemo uvijek dobro proći. Pokazuje to i sutrašnji spomen glavosjeka svetog Ivana Krstitelja. Fra Miljenko, zašto crkva spominje jedan takav mučenički dan? Ok, mučeništvo Gospodina Isusa Krista, to su za nas najteži, najintenzivniji, ali najmilosniji dani spomen našeg otkupljenja. Međutim, mučeništvo svetog Ivana Krstitelja jedino je zapravo takvo mučeništvo kojeg se spominjemo u liturgijskoj godini.
Da, i Sveti Ivan jedini svetac kojemu slavimo i datum zemaljskog i nebeskog rođenja. Upravo zbog toga što, evo, Sveti Ivan je bio najveći, kako je Isus rekao za njega, rođenih od žene. I evo, on nam svjedoči da se ne treba bojati mučeništva, da se ne treba bojati da li će nas neko za istinu osuditi, nego se uzdati uvijek u onoga koji nas je stvorio, koji nas je otkupio i koji je uvijek na našoj strani. Dakle, mi smo uvijek pobjednici. Što god nam se dogodilo, ne treba se bojati. Evo, to nam svjedoči i Sveti Ivan. Nije se ustručavao do kraja biti dosljedan, do kraja se zauzimati i živjeti i pokazivati istinu, i zapravo on nam je pokazao jaganca Božijeg, našeg otkupitelja Isusa Krista. Imamo među nama, odnosno ovih dana, blagdane koji nas podsjećaju i na Božju ljubav i na milosrđe, ali i snagu mučeništva, recimo Sveti Marko Križevčanin 7.9. Ali prije toga imamo Svetu Majku Tereziju koja je pokazala što znači ići drugome, drugačijemu, bez straha, poštujući njegovo dostojanstvo, pa čak i kada je cijeli svijet se uroti protiv. Pa upravo, ja bih rekao, svi sveci manje ili više odražavaju tu ljubav prema bližnjemu. Zašto? Zato jer su živjeli ljubav s Gospodinom. I to je, evo, recept za svakog od nas. Ako želimo biti više ljudi, pravi ljudi, onda najprije budimo s Bogom, držimo se njega, na njemu se inspirirajmo, hranimo, evo, svoje srce. I kako lijepo ono govori molitva Isuse, blaga i ponizna srca, učini srce moje po srcu svome. Jedino tako ćemo onda biti sposobni i hrabri ići prema potrebnima, bližnjima, siromasima, i nećemo se bojati. Sigurno to je bilo herojsko djelo za jednu običnu malu ženu, Svetu Majku Tereziju, da je imala toliko hrabrosti otići u nepoznati svijet, u te kvartove grada gdje su se drugi bojali ići, ona se nije bojala jer je išla s Gospodinom. Evo, to je ta formula i danas za svakog od nas, da ako smo s Gospodinom, onda se ne moramo bojati nikoga i ničega. I svakako ono što je Sveta Majka Terezija u drugome tražila, tražila je Isusa, ali ne smijemo zaboraviti da je Isus iskusio izbjeglištvo. I iskusio je kao mala beba zajedno sa Josipom i Marijom što znači pobjeći kad se radi o glavi, što znači tražiti sigurnost i opstanak u životu. Da, možemo reći, Isus je prošao sve etape jednog ljudskog života, sve moguće poteškoće na koje jedan čovjek nailazi, i evo na kraju završio je na križu, da bi, evo, nama ljudima ostavio primjer da se toga ne treba ničeg bojati. A opet s druge strane, da ga možemo prepoznati u takvim ljudima. Jer znamo, Isuse, što god učiniste jednome od ove moje najmanje braće, meni učiniste. I obratno, što ne učiniste jednome takome, niste meni učinili. Evo, to je, vjerujem, imala Majka Terezija i svi drugi sveci na pameti, i Sveti Franjo i Sveti Augustin, kojeg, evo, danas spominjemo. Imali su, shvatili su to nasljedujući Krista i hranići se na tom izvoru mudrosti, i zato im nije bio onda problem ići u susret takvima, služiti Gospodinu upravo preko tih najpotrebnijih. Jedna napomena, poštovani gledatelji, nakon ove današnje audijencije, iduće dvije srijede neće biti opća audijencija na Trgu Svetog Petra u Vatikanu, jer Papa Franjo od 2. do 13. rujna ide na svoje 45. međunarodno apostolsko putovanje. Papa će pohoditi Indoneziju, Papuu Novu Gvineju, Istočni Timor i Singapur. Već ovih dana možemo čitati kako živi crkva u tom dijelu svijeta, Azija, Oceanija, i zaključak je da Papa dolazi posjetiti manje zemlje, malo poznate u svijetu, želeći dati priliku da svijet upozna crkvu tih zemalja.
Među ostalim, crkva ondje i jest dinamična i pred mnogim je izazovima, primjerice gdje kršćani žive u većinski muslimanskom svijetu. Imamo raskoš Singapura, siromaštvo Papue Nove Gvineje, Indonezija s većinskim muslimanskim stanovništvom i katoličku većinu bivše portugalske kolonije Istočnog Timora. Dakle, toliko različitosti, ali ipak živosti. No, to papino putovanje ima za cilj skrenuti pozornost na još nešto, a to je briga za sve stvoreno. Papa Franjo je u crkvu već uveo jednu tradiciju, zaživjelo je to pomalo, da je mjesec rujan, dakle od 1. rujna pa do blagdana Svetoga Franje, u stvari mjesec molitve za sve stvoreno. I papa ovim pohodom želi pokazati koliko su klimatske promjene u Aziji dale svoj učinak, odnosno kakve posljedice, i opet nas vratiti na to zašto je važna ta odgovornost za sve stvoreno. Tako da i u programu naše televizije moći ćete od 2. do 13. rujna vidjeti kako je na ovom papinom putovanju. Definitivno, ako pogledamo njegov kalendar od 2013. ovo je jedno od najdužih putovanja, ali Sveti Otac je odlučio i nitko ga svratiti s toga puta ne može. Narod mu se raduje. A još jedna želja je da se i ovim papinim dolaskom nekako učvrsti povezano sa Petrovim nasljednikom, koja je zapravo na drugim kontinentima manje prisutna. No, vratimo se još samo tom detalju. Fra Miljenko, kao Franjevac ste s nama. Papi Franji je stalo da molimo za sve stvoreno, osobito kroz mjesec rujan, do blagdana Svetoga Franje. Kolika je naša odgovornost? Evo, imali smo sada temu migranti, nas se tuđa bol ne tiče. Koliko se nas tiču klimatske promjene koje zahvaćaju Aziju, recimo? To opet spada na onu problematiku što smo malo prije spominjali, da nam je sve darovano. Naš život nam je dar, a onda s time i sve što imamo, sve stvoreno koje nas okružuje, u kojem živimo. I upravo zbog toga trebamo biti odgovorni prema tome i pitati se kako se ponašamo prema tim darovima. Ono što je važno, posebno kod nas vjernika, kršćana, katolika, da ne budemo egoistični, da ne mislimo samo na sebe, nego da doista poštujemo te Božje zapovjedi. Evo, od početka knjige Postanka Bog je povjerio čovjeku da brine za zemlju, da ju obrađuje, da ju uzdržava, i onda će preko toga Bog dati čovjeku plodove te zemlje. Zato, evo, velika odgovornost, to opet Sveti Franjo je prepoznao, tu ljubav Božju preko tog svega stvorenog. Tako da je on išao do te da, evo, sljedeće godine će se navršiti 800 godina od kad je Sveti Franjo spjevao onaj hvalospjev Bratu Suncu ili pjesmu Stvorova, gdje oni mjesec i sunce i vjetar i vodu i sve naziva svojom braćom i sestrama, jer ih je tako i doživljavao. Tu možemo vidjeti koliko, evo, ta blizina s Bogom osposobljava čovjeka da zna da ispravno vrednovati i cijeniti, evo, sve stvoreno, i onda se odgovorno prema tome odnositi, da ne bude to samo, da ne postane čovjek samo potrošač, nego da bude suradnik Boži, da ta zemlja po njemu postane još ljepša, a ne da ju uništavamo. Hvala vam lijepa za ovako prekrasan sažetak i glavnu poruku našeg susreta danas. Fra Miljenko, pratio vas Boži blagoslov, a već se sada radujem našim jesenskim susretima, jer ćemo imati puno franjevačkih tema. Da, evo, kako se približava blagdan Svetoga Franje, bit će tu puno i rane Svetoga Franje, posebno ovoj godini kada slavimo 800 godina od stigmi Svetog Franje, evo, pa ćemo to i proslaviti. I mi Franjevci, cijela franjevačka obitelj ima u planu proslaviti te franjevačke jubileje jednim lijepim simpozijem, jednim lijepim susretom i kao kruna jedna velika svečana euharistija koju će, evo, predvoditi naš nadbiskup, monsignor Dražen Kutleša, i predsjednik
Hrvatske biskupske konferencije. Ali kako se ono kaže, to nije sve. Imaćemo još milosnih franjevačkih trenutaka, na tome kad za to dođe vrijeme. Hvala vam za ovu našu zajedničku sritu. Hvala i vama na pozivu i svako dobro i Boži blagoslov vama i svima koji nas prate. Poštovani gledatelji, ja vama hvala što ste pratili emisiju Papa s nama ove srijede. Dakle, iduće dvije srijede nema opće audijencije. Pratimo papino 45. međunarodno apostolsko putovanje u Aziju i Oceaniju, želeći mu pritom Boži blagoslov, neka taj pohod bude uistinu duhovno plodonosan za sve susrete koje ga čekaju. A i vama, neka dobri Bog udjeli svoj blagoslov i mir. Hvala vam i do idućega susreta. Doviđenja.